Poštovani slušatelji, pozdravljam vas kao i uvijek u našoj zajedničkoj emisiji s najnovijim brojem hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom Medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj hrvatskog glasnika saznaćete u nekoliko narednih minuta. U godini kada obilježavamo 70. obljetnicu hrvatskog školstva u Mađarskoj, ne možemo i ne smijemo zaboraviti da je nakon Drugog svjetskog rata utemeljeno umalo 30 hrvatskih seoskih škola u Mađarskoj. Ata, Fancaga, Aljmaš, Belvar, Bikić, Čavolj, Čikerija, Erčin i Elužda, Sentivan, Gara, Kačmar, Šaroš, Donja Kanda, Gornja Kanda, Kozar, Olas, Udvar, Salanta, Santovo, Semartin, Semelj, Sukit, Tukulja, Baškut, Vršenda. Izuzev Erčina i Tukulje bile su to bunjevačke i šokačke škole u Bačkoj i Baranji, utemeljene nakon izobrazbe prvih narodnih učitelja na učiteljskom tečaju u Pečuhu, od kojih je opstala jedino Santovačka, a druge su krajem 60. i početkom 70. godina prošloga stoljeća ukinute ili utopljene u većinske ustanove. Nekad bilo, sad se spominjalo. Naslov je tjednog komentara iz pera Stipana Balatinca. U četvrtak 2. svibnja 1991. godine izašao je prvi broj hrvatskog glasnika, tjednika Hrvata u Mađarskoj, koji od toga nadnevka izlazi neprekidno 25 godina. Obilježavamo 25 godina samostalnosti tjednika Hrvata u Mađarskoj, tjednika svih Hrvata u Mađarskoj. Koristim se ovom kolumnom kao mjestom s kojega predlažem neka se 2. svibnja proglasi danom hrvatskog tiska u Mađarskoj. Neka se oko njega kao na rođendanskoj torti svake godine upale svječice koje će svojim plamenom opominjati na važnost hrvatskog tiska među Hrvatima u Mađarskoj u svim sferama njihova života. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Srednjoeuropski književni dijalozi naslov je znanstvenog kolokvija održanog u Dubrovniku s više predavača iz redova Hrvata u Mađarskoj. Pišemo o Kroacijadi, državnom natjecanju ukazivanju stihova na hrvatskom jeziku i o Kroacijadinom državnom likovnom natječaju. Bili smo u Kalači na 11. županijskom natjecanju hrvatskih ribića, sudjelovali zasjedanju udruge Baranskih Hrvata. Pišemo o Narodnosnom danu u Naradu, zajedničkom koncertu Puhačkog orkestra Donji Kraljevac i Budimpeštanske glazbene i umjetničke škole Jenoj Hubaj, o godišnjoj skupštini zajednice hrvatskih umirovljenika u Budimpešti. Pišemo i o hodočasnom putu od Petrovoga sela preko Gornjega Četara, Hrvatskih Šica sve do Narde, te o redovitoj godišnjoj skupštini Zemaljskog društva Mađarsko-Hrvatskog prijateljstva. Bili smo u Kaniškoj crkvi Srca Isusova na susretu crkvenih zborova pod naslovom Pozdravljamo Mariju. Na susretu su bili zborovi iz Mačkovca, Mlinaraca, Fičehaza, Kerestura, Letinje, Serdahela, Pustare, Kaniže, dječji zborovi Keresturske i Serdahelske osnovne škole te Kaniške pijarističke škole. Uz narečeno tu je niz zanimljivih i sadržajnih napisa. Ako želite biti obavješteni, nemojte propustiti portale Medijskog centra Croatica. Pretplatite se na hrvatski glasnik kako bi tjednik Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program internet radija Croatike, a ne zaboravite ni na portal www.glasnik.hu s dnevno svježim sadržajima. Pratite Medijski centar Croatica, budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na medijskim platformama i društvenim profilima Medijskog centra Croatica.